Pozdrav, bok, Darko je. Želim ti dobrodošlicu u ovu jubilarnu 100. epizodu podcasta o fotografiji i svemu oko nje s današnjom temom cijena fotografiranja, koja se nadovezuje na temu prošli puta gdje smo govorili o trošku fotografiranja, to jest koliko tebe direktno dođe to fotografiranje, to jest rezultat krajnja fotografija. Danas će biti više o tome kako izračunati cijenu prema klijentu. I odmah da velim, ovo nije niti jedini način, niti je obavezno to na taj način izračunavati, ali je izvrstan početak za znati da ne radiš sa minusom, to jest da su troškovi veći nego što naplaćuješ klijentu i puno bolje je od onog otprilike, gledaj koliko ostali naplaćuju, pa tako ću i ja negdje. Zašto je uopće potrebno dobro postaviti cijene? Negdje na svjetskoj razini je statistika da kojih 60% fotografskih biznisa propadne već prvu godinu svojeg poslovanja, a dodatno 25% u drugoj godini poslovanja, tako da od treće godine jedva dogura 15% fotografskih biznisa. Baš nije nešto obećavajuće. I ovdje kod nas su možda malo postoci drugačiji, ovisno o godinama, budući da je riječ i o subvencijama, pa poticajima za samo zapošljavanje i slično, ali rekao bi da je tu negdje na kraju, dok se dođe do treće godine, vrlo slično. Iz tog razloga je svakako potrebno odmah od početka postaviti dobro cijene da se ne bi poslovalo negativno, to jest veći troškovi nego što u stvari uspiješ naplatiti. Također, disclaimer, ovo sve o čemu razgovaram su okvirno stvari koje možeš istina sam izračunati, ali bi za konkretna neka pitanja od toga na koji način poslovati, da li obrt, da li ugovor, da li paušalni obrt, JDO, DO i slično, dobro bi se bilo posavjetovati sa računovodstvom i također oko ostalih detalja baš na individualnoj razini. Tako da pogledaj ovo, probaj možda izračunati kako ti izgleda, za nešto konkretnije ipak na individualnoj razini se porazgovaraj sa računovodstvom. Istina, to je neko ulaganje, ali će ti se višestruko vratiti. Da počnemo dato. Koliko ti je trošak, to jest koliko su troškovi što se tiče kreiranja fotografije. Ovo smo razgovarali u prošloj epizodi i tu možemo početi odmah koliko je to negdje na godišnjoj razini. Zašto na godišnjoj razini? Budući da ćemo sad onda kroz tu godinu ipak onako nulirati utjecaje da li sezonskih fluktuacija u smislu baš negdje početkom godine, proljeće možda nema toliko posla, kad su ljudi na godišnjima također nema posla, u neko drugo vrijeme ima i posla preko glave, tako da na godišnjoj razini bude slično i onda bi bilo najbolje također to na godišnjoj razini postaviti. Znači one sve troškove koje smo spomenuli prošli puta, postaviti koliko to kroz godinu na kraju ispadne. Ako je riječ o nekim troškovima koji su na mjesečnoj razini ili koje možda jedanput na godinu platiš, postaviš ih tako za mjesečno puta 12 mjeseci u godini. Da ako su to neki troškovi ulaganja koji se postave kroz par godina, na primjer objektiv, kupit ćeš ga jedne godine, imat ćeš ga barem 4-5 godina. U tom slučaju postaviš da je trošak tog objektiva u jednoj godini, na primjer, ako planiraš 5 godina ga upotrebljavati, 1/5 cijene tog objektiva. Tako da na taj način dođeš do u stvari godišnjih troškova na koji način ih postaviti. I kad već postaviš te troškove na godišnjoj razini, možemo ići
dalje na godišnjoj razini u broj sati koji radiš konkretno za klijenta u smislu fotografskih usluge za klijenta. Ako idemo računati da je negdje ukupni broj radnih sati godišnje 40 sati tjedno, 52 tjedno, pa imamo možda neke tu sad praznike od toga godine, neki prosjek je oko 2000 sati godišnje da je broj radnih sati što se tiče tih nekih zakonskih radnih sati, da bi tako rekao. Normalno, kad si kod nekog zaposlen, da, to je tih 2000 sati, ali kad radiš za sebe, godišnji na koji ideš, realno, neće ti niko dodatno, da li će država ili neko, neće ti isplatiti u tom trenutku ništa, jer u tom trenutku ništa ni ne radiš. Isto tako i bolovanje. Tu moramo oduzeti to vrijeme koje ne radiš, jer realno niti nemaš dodatni input od strane klijenata da ti plaćaju u to vrijeme. Odmah smo tu već došli do kojih 1600, 1700 sati, znači od 2000 smo već oduzeli kojih 300-400 sati za rad. I ono što sam napomenuo, da je u stvari potrebno postaviti cijene prema vremenu kad radiš za fotografije, to je za klijenta. Moramo znači oduzeti i vrijeme koje ti je potrebno za marketinške aktivnosti, da li je to u smislu postavljanje na društvene mreže, pisanje blogova, neke dodatne marketinške aktivnosti koje radiš, da li je to networking u smislu umrežavanja sa potencijalnim klijentima, da li dodatno umrežavanje unutar industrije. Sve tu također su ovo sati koji provodiš u poslu, a realno ne možeš ih naplatiti. Također, ono što bi išlo u to su edukacije. Budući da se educiraš, radiš za svoj posao, ovo također ne možemo naplatiti, ali i one sitne stvari koje jesu dodatno od administracije, kreiranja izvještaja za računovodstvo i slično, pa doslovno do hodanja do pošte. Tako da sve su to radni sati koje ne možeš uračunati direktno klijentu, ali su potrebni da bi na kraju krajeva ipak poslovao. Kad već to maknemo, na kraju dobijemo da, ajmo reći, u prosjeku imamo možda kojih 800 sati samo za klijenta. U smislu, da li je to fotografiranje, da li je to obrada fotografija, da li je to možda razgovor direktno sa klijentom, dogovori neki i ostalo. Tako da tu je ono što ulazi u direktno fond sati koji ti je dostupan za rad s klijentom. Znači, manje nego duplo od ukupnog fonda sati na kraju krajeva. I ako smo ove troškove na početku izračunali da bi nam došli onako realno otprilike za nekoga ko radi sam pa radi cijelu godinu, da bi možda bili oko 30.000 eura. Znači sami troškovi bez možda ovih varijabilnih troškova, konstantni troškovi, varijabilni troškovi koje smo razgovarali prošli puta, znači varijabilni su oni koji ovise ponovo o projektu, o fotografiranju, da se možda mora nešto dodatno naplatiti od najma opreme, najma prostora i slično. Da, znači samo ovi fiksni, bez tih varijabilnih troškova, da te dođe kojih 30.000 eura godišnje. Ako imamo ovih 800 sati koji radiš za klijenta, cijenu tvojeg sata možemo izračunati tako da ukupni godišnji trošak od 30.000 eura podijeliš sa satima kroz tu godinu koju radiš za klijente, 800,
i iz toga dobiješ da je cijena tvojeg radnog sata za klijenta 37,50 eura. To je onako dosta više cijena na prvi pogled kad gledaš neke cijene radnog sata direktno u poslovanju, ali na kraju krajeva to je tako zato jer dosta toga radiš što i nije tvoj fotografski posao, ali radi poslovanja je potrebno napraviti. A dodatno što se mogu napomenuti je da je ovih 37,50 u stvari samo cijena da se bude baš na nuli. Onako, šta god da se dogodi, troškovi su tu taman pokriveni. Niko ne ulazi u poslovanje, to jest nešto otvori svoje, da bi bio toliko na nuli da mora brinuti šta će se dogoditi sljedeći mjesec, da li će imati zaplatiti račune ili neće. I tu dolazimo do termina profita, to jest dobiti. Dobro bi bilo uz ovu cijenu osnovno nešto još dodati gore, da ipak smo još dodatno nešto u plusu. Ovdje se ne mora raditi čisto o nekoj pohlepi da se to treba čim više i čim više, nego realno i kad su neki slabiji termini, to jest vrijeme u godini, na primjer, tradicionalno to bude prvih mjesec, dva u godini, kad dosta manje posla ima ili recimo za vjenčane fotografije u proljeće, moramo također i tada plaćati račune i sve što nas vodi. A dobro je bilo da imamo neku barem zalihu što se tiče toga. Ta će nas ova dobit isto podupreti u tome da ipak uspijemo proći i to vrijeme. Što se zna dogoditi i realno i nevezano uz ovo, neplaniranih vanjskih događaja. Da li to bile neke pandemije, ratovi, slično. Nećemo pričati previše oko toga, ali da, dobro bi bilo imati neku zalihu, koliko god da smo u onim troškovima ipak neke zalihe ipak predvidjeli. Dobit je u svakom slučaju nešto što je dobro uračunati da nisi na nuli. Ako idemo sad računati da bi to predviđena dobit bilo dobro povećati za 20% ovu osnovnu cijenu, to jest neku, tako velim, maržu postaviti od 20%, dolazimo iz ovih 37,5, to jest 50 eura na 45 eura. I to je cijena tvojeg sata rada prema klijentu. Sad kad imaš osnovnu neku cijenu svojeg sata rada prema klijentu, možemo početi definirati neke načine na koje se to može naplatiti. Imamo neke osnovna 3 modela kako su kod nas koji su kod nas najviše zastupljeni što se tiče cijena prema klijentima. Prvo je po satu. I s ovim ne mislim po satu ovih 45 eura. Jer realno to je uračunato i vrijeme obrade fotografija i vrijeme koje provedeš možda u razgovoru s klijentom, dodatnom objašnjavanju, pripremi i ostalome, nego cijena koje klijent vidi, to je sati koje klijent vidi i koje mu ima smisla da naplati. I tu će onda ta cijena po satu biti dosta veća, možda kojih 2-3 puta veća po satu od te osnovne tvoje cijene, budući da ima dosta pozadinskog posla koji klijent ili ne vidi, ne zanima ga i ne razumije zašto bi to trebalo, a u stvari je potrebno da dobije rezultat kakve priželjkuje. Tako da tu je dobro postaviti te cijene prema satu rada s klijentom, već kako radimo, da li je to sat fotografiranja. Drugi način bi bio po projektu.
Za određeni projekt, kad se dogovoriš što je potrebno fotografirati, na koji način, što je potrebno isporučiti, izračunaš kod sebe koliko bi to otprilike sati rada tebe došlo. To jest koliko bi ti sati rada trebalo za to sve. Naravno, uračunati i ovo vrijeme dogovora i svega što je ostalo bilo dodatno potrebno i postaviti prema po tom projektu, to bi bilo toliko sati meni ukupno, cijena tog projekta je toliko sati puta ova osnovna cijena 45 eura u ovom primjeru i za taj projekat je cijena tolika. Ono što bi bilo dobro za projekte napomenuti je da se uvijek zna zakomplicirati stvari. Možda klijent nešto zatraži više kasnije, a misli da je bilo uračunato u cijenu i to, tako da s te strane je dobro malo ostaviti i lufta u toj cijeni, opet da ne bi bili mi sami zakinuti. Treći način je cijena po fotografiji. I ovdje bih rekao da je potrebno nešto više iskustva da se postavi ta cijena po fotografiji koju će klijent uzeti, jer potrebno je dosta više razgovora sa klijentom da se zna koliko će to u stvari fotografija biti, koliko će to tebe vremena dodatno koštati, šta će ti biti možda dodatno potrebno što se tiče materijala, opreme i ostaloga, da se može na taj način to postaviti i tu je onda moguće također postaviti i cijenu po fotografiji i iz toga izračunatog tvojeg vremena koliko bi ti u stvari bilo potrebno za tu u prosjeku jednu fotografiju. Uz ova tri osnovna načina postoje sad dodatne varijacije, da li možda nešto još kroz neke pretplate i slično, ali da ne ulazimo u to. Ono što se može uz ova tri načina napraviti su dodatno paketi. Znači, napraviti paket nekih stvari da olakšaš klijentima odabir od osnovnog nečega šta je najmanje, što bi bilo dobro da uzme, nešto srednje i nešto onako top paket. I tu svakako prednjače vjenčani fotografiji gdje imaju odlično postavljene te paketiziranje samih svojih ponuda, gdje možeš onda kroz pakete vidjeti, imam tu toliko sati na terenu, to je fotografiranja na vjenčanju, tu imam album, tu još imam u drugom paketu još nešto dodatno, još više sati, u trećem još više sati i još nešto također dodatno. I također tu bih naveo dobre iskustva iz ostalih svih industrija, da je dobro stati na 3 paketa, ne pretjerivati, izmišljati toplu vodu sa 4, 10, koliko već paketa, nego mali, srednji, veliki paket, nije potrebno ih nazivati ne znam kakvim fantasy imenima. Ljudima je važno da im je jasnije, neko kupuje ovo, neko kupuje ovo, neko kupuje ovo. Otprilike da i sebi posloži, ovo mi treba, ovo mi je možda dodatno, ali bi mi ipak dobro došlo. I ovo je, ako baš stvarno hoću sve, uzet ću ovaj top paket, na primjer. Tako da, tu je nešto dodatno što se može olakšati klijentu. Nije možda za sve industrije dobro, to jest nije baš potrebno možda za sve industrije, ali za neke, na primjer vjenčane, odlično funkcionira. U svakom slučaju, kod postavljanja cijena, dobro je još uvesti i onaj dio varijabilni. Kad smo razgovarali o troškovima, onaj fiksni, koji je samo nešto osnovno koliko se troši, a varijabilni ovisno o samom fotografiranju, da li će to biti najam nečega ili ne. Tako da tu svakako ulazi dodatno još u cijenu i taj varijabilni trošak, ovisno ako je potrebno za neko fotografiranje napraviti. Da li to bili, putni troškovi, da li to bio najam prostora, neke dodatne opreme i slično. Sad, ovo, prema tome, lako možemo postaviti,
cijene prema klijentu već iz izračunatih troškova. I ovdje nismo uopće uzeli u obzir ono što se zna razmišljati, ja imam toliko iskustva pa bi tu cijena bila ovolika, pa ja možda nemam baš iskustva pa je bila cijena manja od ovih koji naplaćuju toliko. Cijena sama po sebi bi morala početi od toga da nisi u minusu sa svojim poslovanjem. Istina, neko tvoje dodatno znanje, neko iskustvo, educiranost i kvaliteta tvojeg rada može utjecati dodatno na cijene i tu se onda može još dodatno povećati cijene na osnovi toga, ali ono što je u svakom slučaju dobro postaviti odmah od početka je da ne ideš ispod te minimalne cijene, to jest te osnovne cijene koja ti znači da si pozitivan u poslovanju i da ćeš s vremenom ipak preživjeti na tržištu. Ono što svakako još za kraj bi dodao je da jednom kad se ovo napravi ne znači da je gotovo, nego se treba s vremena na vrijeme ponovo izračunavati. Budući da je ovo bazirano na godišnjoj razini, barem jedanput godišnje, ponovo izračunati, jer znamo već kako inflacija raste, tako i cijena nabavke svega također raste. Prema tome moramo i cijene postaviti da prate to, jer inače ćemo biti u minusu. Ali isto tako, ako je možda potrebno i nešto prije, ako jedanput dođe do nekih promjena većih u cijenama tvojih troškova, dobro bi bilo korigirati cijene onda i čim prije, opet velim, da ne posluješ negativno. I ovo je bilo osnovno što se tiče tog izračuna cijena samo po sebi. Znači, krenuli smo sa troškovima na godišnjoj razini. Koliki bi bili troškovi tebi da uopće posluješ, to jest da proizvedeš tu fotografiju, izračunali koliko sati ti radiš za klijenta, to jest da li je to riječ o samom fotografiranju, da li je riječ o dogovoru, da li je riječ o obradi fotografija. Znači ovo su jedino sati koji direktno idu prema klijentu, uz što postoji još dosta toga što je potrebno za samo poslovanje, ali nije naplativo prema klijentima, nažalost. Do toga, kad već imamo taj osnovni dvije brojke, znači godišnji trošak, godišnji fond sati, da se izračuna koliko je cijena tvojeg radnog sata da si na nuli, možda uračunati, to jest ne možda, nego dobro je bilo uračunati postotak marže da si u plusu dodatno, da imaš neku dobit, to jest profit, i prema toj cijeni sata rada napraviti cijene prema modelu koji su uobičajeni, da li je to po satu fotografiranja, da li je to po projektu nekome, da li je to po fotografiji i na neki način ako ima smisla bandlati ih u neke pakete, što će klijentima olakšati odabir nekih od tih paketa već prema onome što misle da im je potrebno. Svakako na ovo može i bez čisto samo ovih brojčica izračunatih utjecati i znanje i iskustvo koje možemo dodatno onda ovisno o vlastitom poziciji na tržištu, reputaciji i možda povećati dodatno cijene, što će klijenti ipak imati razumijevanja i cijeniti. Svakako je jedan dodatni element koji se može postaviti, ali ono što je najvažnije ipak je da se redovno te cijene provjeravaju prema troškovima i ažuriraju čim dođe nešto do promjena cijena troškova. Ako nikako prije, barem na godišnjoj razini, budući da je ovo bilo izračunato na godišnjoj razini. To je bilo to za ovaj puta. Čujemo se i vidimo sljedeći puta. Ako ti je bilo
interesantno i ako misliš da bi nekome koristilo, šere dalje. Pozdrav! Bog kod Darka!